Ljudi, mislim da je mama otišla, definitivno. Ovdje sam svi strašni. Jo! What the fuck? What the fuck? Jo! What the fuck? Jo! What the fuck? Jo! What the fuck? Ljudi, nećete vjerovat šta sam otkrio. Kada kliknete ono crveno gumb subscribe, pojavio mi se slika od Momo bez maske. Samo neki od vas će dobiti tu sliku, tako da u komentare napišite ako ste dobili sliku. Česte ljudi, evo nas u novom videu i danas, kao što možete vidjeti po naslog videa, prizivam Momo. To je mala žena koja ima dugačku kosu i ogromne buljave oči, znači ogromne oči sa nasmiješenim licem, znači ima jako smiješno lice, onako nasmiješeno lice, jako je strašna i napada ljude sa nožem, a nekad može i ugrist ljude sa svojim velikim ustima. Tako da konačno snimam video po mraku, kao što možete vidjeti, vani je mrak. Tu sam već pripremio stvari za prizivanje Momo, znači ovdje papir, ovdje svijeća, upaljač, ova olovka na kojoj ću napisati 6 puta Momo i onda ću izgovoriti njezino ime. Ali vi prije početka videa obavezno ostavite like i subscribe se na moj kanal. Ako se pitate koliko je sati, sad je 3:23, znači još 10 minuta, koliko već, ne znam, još 10 minuta fali do 3:33 i tad krećemo prizivanje. Kao što možete vidjeti, nalazim se u svom dvorištu, znači tu sam na terasi, dolje na terasi, na prvom katu, tako da spreman sam za prizivanje. Čuo sam da se Momo pojavljuje u šumama, a ja imam ovdje šumu pored sebe, tamo je ne vidi se iz daljine. Previše je mračno da se vidi, ali blizu je mene mala šuma sa drvećima i tamo ćemo otići provjeravati da li se pojavila Momo, pošto je sad mrak i čujete kako tvrđe slučajte. Čujete, znači, dosta me strah, pošto nemam lampu da osvjetlim put, imam samo flashlight na svojoj kameri, tako da ono, ne znam da li će to biti dovoljno da vidim put, ali pokušat ću snimit sve, tako da to je to, možemo se bacit na ovaj video. Ovako ljudi, idem sjest za stolicu. To je to. Sad kad sam sjeo za stolicu, kao što možete vidjeti, ovdje imam papir ispred sebe. Prvo moram upaliti svijeću, tako ide prizivanje Momo. Tako da, idemo ovako, uzet ćemo ovaj upaljač i zapaliti ovu svijeću. Samo da stajem između nogu ovako, idemo. Evo ljudi, zapalio sam svijeću kao što možete vidjeti. Ok, postaje sad strašnije. Moram paziti da se ne zapalim prvo kosu. Ovako, gledajte tamo u daljinu, da li vidite ovo. Ja ću koristiti ovu svijeću ljudi da prosvjetim sebi put. Ok, nešto se čulo u daljini, a nisam ni počeo prizivanje. Oh fuck, ovo će biti jako strašan video. Ok, ovo će biti jako strašan video, pošto moram otići skroz gore. Ok, šta je ono ljudi? Ok, to je mačka obično. Uplašio sam se već mačke. Idemo ovako, za početak. Moramo napisati 6 puta Momo. I onda izgovoriti njezine riječi, tako da idemo ovako. Moram nekako staviti ovu svijeću. Stavit ću između nogu svijeću. Mislim da neće, to neće utjecati na ritual. Idemo ovako. Momo. Ok ljudi, napisao sam 1, 2, 3, 4, 5 puta. 5 puta sam napisao Momo, preostaje nam još samo da jednom napišemo Momo, tako da eto, idemo. Momo. Neću gasiti svijeću, iz razloga tog što ću sa ovom svijećom osvjetljivati sebi put. Lakše će se biti vidjet. Tako da, sada nam preostaje, ne znam, neću čekat. Odma idem tamo, gore. Čekaj sam malo da vidite ovo. Znači, idemo svić ovdje sa terase. Okej. Kao što možete vidjeti, mrkli je mrak. Svijeća će mi nešto malo pomoć da vidim stvari, ali gledajte ovo. Ok, tu su neka drveća, ovdje moja bašća, kao što možete vidjeti po mraku. Ja moram otići kroz dole da pretražim sve dole. Ovo će biti teško, pošto ja sam u kratkom, kao što možete vidjeti. U kratkom sam, a tamo je dole ogromna trava, šumetina ljudi. Tako da bit će teško istraživati, ali eto, pokušat ćemo da snimam Momo, da vidimo da li se pojavila i da li radi prizivanje. Ali svako moje prizivanje je radilo na kanalu, tako da je to. Odo sad skroz dole na cestu. Idem ljudi sad na cestu, ali prije toga razmišljam da li sam postupio krivo što sam sam prizvao Momo, što sam sam prizivao Momo. Možda sam trebao Jeff ubicu pozvat, zašto je on jaka zla sila i on mi prijatelj i možda mi pomogne ako me napadne Momo, a sad idem sam u šumu dole preko ceste, tako da ono, ne znam, to mi loše zvuči ljudi. Idemo, idem na cestu. Što? What the fuck? Što? What the fuck? What the fuck? Da li je to bila Momo ljudi? Čekaj, ono je tamo mačka u daljini. Ali je... What the fuck? Nemoguće da je se ona pojavila ljudi. Da li prizivanje radi? Sad je 3:33, probuđu sve ljude ovdje koji žive blizu mene. Ljudi, neježio sam se. Da li da ne po Jeffa? Da li je sad kasno da ne po Jeff ubicu? Oh fuck! Ljudi, tamo je šuma kao što ne znam da li vidite. Ovdje je veliko drvo i rasveta. Ljudi, kako se pojavila tu iza drva? What the fuck, ljudi? Bilo bi pametno da odem upali svijeću ponovo, ali sad mi ne vrijedi upalivati svijeću. Bazio sam je tu na pod. Oh fuck, ljudi. Nikad se ovako nisam uplašio u životu. Ovo je strašnije od Jeffa i Cartoon Cat-a. Oh fuck, ljudi. Šta sad da radim? Okej, idemo malo gore. Okej, ništa se ne vidi, ljudi.
Ne, odlučio sam, odo odmah po svijeću, odo zapal svijeću, zašto bez svijeće ništa, bez svijeće ništa ne vidim, pošto nemam rasvjete. Gdje je svijeća? Okej, tu je svijeća, fuck, okej, da li ste vidjeli, ovo se pojavila, ja bježim u kuću. Okej, tu je papir, ljudi, izgleda da je prizivanje uspjelo, Momo se pojavila tamo iza onoga, iza drva, meni se trese ruka, ljudi, meni se trese ruka, idem u kuću da zapalim ovu svijeću, idem odmah u kuću. Oh fuck! Ljudi, idemo ovdje! Okej. Ne radi mi upaljač, pa moram ovak zapali svijeću. Okej, to je to. Zapalio sam, ljudi, svijeću. Sada... Ja se jako bojim, ljudi. Šta da radim? Pojavila mi se Momo u dvorištu. Moram istražiti onu šumu, ljudi. Moram, idemo ukliti u šumu upravo sada. Idemo van. Okej, samo da mi se ponovo ne ugasi svijeća, meni se trese ruka, ljudi. Okej. Biće loša ako mi uđe Momo u kuću. Oh fuck. Okej, idemo oblačimo tenisice. Okej, to je to. Idemo, ljudi. Zadnji put je bila tamo Momo. Pitam se gdje je sada. Da li će napas, koliko je jaka, ljudi. To me zanima. What the fuck? Izgledala je djelomično ko Momo, imala je dugu kosu. Faca je odvratno izgledala. Jeste vidjeli na kameri? Nam se sve snimilo lijepo. Okej, idemo. Idemo ponovo, ljudi. Fuck. Okej, moram pas da mi se ne ugasi svijeća, ljudi. Ako mi se ugasi svijeća, sve je gotovo. Okej, idemo. Oh, fuck. Okej. Ljudi, čujem nešto tamo. Čujem nešto u granju. Čujem nešto tamo u šumi. Okej, idemo. Okej, evo ga, tu je drvo, ne znam da li se vidi. Ljudi, tu je prvo drvo na koje smo naišli. Oh, fuck, ja ne znam zašto ovo snijem u 3.33 kada sam sam ovdje. Još sam sam kod kuće, ljudi. Niko mi ne može pomoći. Okej, tu je drvo kao što možete vidite. Ljudi, molim vas, pomozite mi. Šta da radim? Oh, fuck. Okej, ovdje je puno trave kao što možete vidite. Nemam baš flashlight da osvijetim kako treba. Ali, izgleda se približavamo, ljudi, šumi. Kao što možete vidite. Oh, fuck. Ljudi, okej, tu je neka... Okej, oh, fuck, nemoj se ugasi svijeću. Ljudi, iskreno da vam kažem, jako me sad strah. Približavam se nekoj zgradi, ne znam nija, neka garaža stara. Da li ovo, ljudi, ukleta garaža? Oh fuck, ovdje sam mogu i prizivati Granny, ludu babu. Okej, idemo. Ljudi, da li si šta vidi? Okej, tu je neka kuća kao što možete vidjeti. Oh fuck, ljudi, ovo je jako creepy. Sve se vidi kad imam ovu svijeću. Ako se ugasi svijeća, već sam rekao, nadrljio sam. Okej, dobro, sad se sve vidi, ljudi. Okej, idemo ovuda. Oh, tu je neka maca, ljudi. Oh fuck, šta ti tu radiš? Pa nemoj tu biti, gledaj ljudi, jadna maca. Oh fuck ljudi, zašto tu ti budeš, bježi od tu. Prizvao sam Momo, nemoj ti upetat se ovo ljudi. Šta sam to napravio, šta ako Momo pojede ovu mačku? Okej, oh fuck, ovo je ljudi najjači video, lajkujte ga, molim vas. Fuck. Okej, nema ništa ovdje zla. Šta ja radim ljudi u 3.33, ovo sve radim za vas ljudi. Okej, tu je neka garaža kao što možete vidite. Idemo ljudi odmah, napadaju me leptiri od svjetla, gledajte ovo. Fuck. Okej, idemo ovuda. Trebao sam nekog pozvati od svojih prijatelja. Ili Jeffa, barem Jeffa, ljudi. Okej. Ovdje smo, drhti mi ruka, ljudi, ja ne znam šta da radim. Oh, fuck, trebao sam pozvati definitivno nekog od svojih prijatelja. Ovdje je neka prikolica. Samo nemoj da mi se ugasi svijeća. Tu je neka ograda, ljudi. Šta je ovo? Okej. Dobro, ovdje sam siguran izgleda. Kao što možete vidjeti, ovdje je neki prozor. Ajde da istražimo malo ovu prostoriju. Oh, fuck, ljudi, idemo ovuda. Oh, fuck. Okej, tu su neke prnje, neki motor. Šta se dešava, ljudi? Okej, zašto ja ovo radim, ljudi? Ne. Oh, fuck. Šta se ovdje dešava, ljudi? Moram biti tiho, ali ne mogu biti tiho. Ne mogu biti definitivno tiho. Idemo odavde, izlazimo. Idemo odavde, bježimo odavde dok mogu. Ne želim ovdje istraživati definitivno, bježimo. Ljudi, fuck, ugašite mi se svijeća, dobre. Ljudi, mislim da je Momo otišla, definitivno. Ovdje sam svi stra... Ja! What the fuck? What the fuck? Ja! Ljudi, what the fuck? Ja! What the fuck? Ja! What the fuck? Oh fuck! Ljudi, pobjegao sam. Uspio sam pobjeći. Bili ste da mi napala Momo.